Čvršća saradnja, intenzivniji kontakti i zajednički projekti jedini su sigurni garant kvalitetnijeg rada i postizanja boljih rezultata na svim nivoima. Osobito je to posljednjih godina evidentno u sektoru prekogranične saradnje i sve prisutnijeg uvezivanja i zajedničkog apliciranja za različite projekte, a prednosti takvog načina rada uvidjeli su i u udruženjima osoba sa invaliditetom. Zahvaljujući velikom trudu i angažmanu njihovih saveza na nivou Unsko-Sanskog kantona i Bjelovarsko-bilogorske županije u Republici Hrvatskoj, te podršci i partnerstvu lokalnih vlasti Bjelovara i Cazina, uskoro će biti apliciran zajednički projekat vrijedan oko 150.000 eura, čiji je osnovni cilj podrška osobama sa invaliditetom u različitim oblastima života i rada. Predsjednik Koordinacionog odbora Udruženja osoba sa invaliditetom Unsko-Sanskog kantona Jusmir Alibabić i Dražen Kokotić, predsjednik Istovjetnog saveza u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji u Republici Hrvatskoj, ističu zadovoljstvo kako međusobnom uspješnom saradnjom, tako i obećanom podrškom načelnika općine Cazin, odnosno potvrdom partnerstva. Ova suradnja traje već nekoliko godina, no međutim evo sad ona će biti dalje sigurno nastavljena, ne samo znači sa Bjelovarom nego i sa drugim udruženjima iz Republike Hrvatske i Slovenije i slično. I mi smo znači upravo na tom tragu sada u ovom dijelu želimo znači opštinu Cazin više zastupiti u ovome projektu, želimo više omogućiti jednu bolju suradnju, ne samo znači kada su pitanju osobe s invaliditetom, odnosno slijepi, nego želja nam je da povežemo i gradove Cazin i Bjelovar, tako da bi se možda razmijenilo iskustvo i ostvarila jedna bolja suradnja u privrednom, poljoprivrednom i drugim segmentima koje su bitni iz jedne i za druge. I bit će nam želja i bit će nam drago ako se tu napravi neki pravci bolje suradnje. Ja sam zadovoljan s gospodinom načelnikom i njegovim savjetnikom. Obećana je podrška gdje nam treba partnerstvo. Oni su obećali da će potpisati partnerstvo sa nama i sa gospodinom Alibabićom i taj projekt se mora provesti. A možete li nam reći samo još nekoliko riječi o samom projektu, šta će biti osnovni cilj njegov? Pa u tom projektu idu prava osoba s invaliditetom, pokretanje sportskih aktivnosti, svih aktivnosti osoba s invaliditetom, a najviše slijepih. Načelnik općine Cazin Ermino Grešević ističe kako je podrška ovakvom projektu neupitna, te da može predstavljati primjer drugima da se samo povezivanjem i zajedničkim programima i projektima mogu učiniti značajniji iskoraci. Ovo je zaista jedan dobar projekt, jedna dobra ideja. Ako bi prošao, zaista bi bio od velike pomoći u našem slučaju za slijepe i slabovidne, zato što bi između ostalog podrazumijevao i edukaciju i učenje upravo sa ciljem da to posluži svrsi, da svima njima bude u stvari učenje kako sebi olakšati u svakodnevnom znači životu. Zbog toga smo mi zaista reagirali promptno i bez, rekao bi, bilo kakve dvojbe podržali ovaj projekat i naravno stavili se u funkciju. Sad slijedi posao, trebaju sve strane, znači staviti se aktivno u rad, treba pripremiti aplikaciju na način, naravno da ona bude urađena po metodologiji kako se traži, da bi u stvari u tehničkom, a i u suštinskom smislu dobila zeleno svjetlo i da bi nam projekat bio odobren. Projekat Asocijacija osoba sa invaliditetom predstavlja na određeni način i temelje novih kontakata i buduće saradnje Cazina i Bjelovara, za što je prvi korak već učinjen. Na poziv iz Bjelovara da se uspostavi čvršća saradnja i partnerski odnosi, danas je iz Cazina upućen pozitivan odgovor, pa je očekivati u narednom periodu uspostavljanje novih i još čvršćih oblika saradnje.